Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. U Republici Hrvatskoj potvrđen je najveći broj oboljelih od koronavirusa u posljednja 24 sata. Zaraženo je ukupno 1563 građana, a od čega je u gradu Zagrebu 705. Da je situacija postala ozbiljna, govori i podatak da se gasi hitna u kliničkoj bolnici Dubrava, a da su šatori spremni za punjenje novozaraženih. Situacija sa brojem zaraženih koronavirusom u gradu Zagrebu postaje iz dana u dan sve gora. Naime, u posljednja 24 sata potvrđeno je 705 novih slučajeva zaraze, što potvrđuje da lokalna transmisija je jako velika, ali također i da ne poštuju svi epidemiološke mjere. Tijekom jučerašnjeg dana u gradu Zagrebu izrazito je povećan broj COVID pozitivnih bolesnika. Brojka je došla na 705. Ono što, dakle, epidemiološka situacija nije dobra. Kroz COVID ambulante domova zdravlja pomoć je tražilo 630 osoba, samoizolacija je određena u 14 slučajeva, a broj upućenih na testiranje je 640. Uzeto je 638 uzoraka. Ono što također je važno napomenuti, više nego što smo to govorili do sada, nalazili smo se u trenutku kada je izrazito važno pridržavati se antiepidemijskih mjera, pa se pozivaju sugrađani da obrate pozornost na to i da se u skladu s tim i ponašaju. Građani grada Zagreba u velikom broju dolaze na testiranje u COVID ambulante, ali i Nastavni zavod za javno zdravstvo dr. Andrije Štampar. A rezultati testiranja se čekaju i po 3 dana. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Andrija Štampar u protekla 24 sata testirano je čak 1935 osoba. Čuli smo 705 novih slučajeva u gradu Zagrebu i 988 osoba dobila je mjeru samoizolacije. Od ovih 705 novih slučajeva, dakle, obrađeno je 305 slučajeva, od čega je 120, dakle, od 20.10., a 185 od 21.10. Ono što bi istaknulo isto tako, da još 520 epidemioloških obrada je u tijeku, jer smo isto tako sinoć zaprimili 228 osoba, dakle podatke o 220 osoba od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koji su zapravo testirani 19. i 20. listopada. Klinička bolnica Dubrava zatvorila je hitnu, te se ona pretvara u COVID odjel, baš kao i šatori ispred bolnice koji su spremni za novo zaražene. U ovom trenutku zdravstveni sustav funkcionira zahvaljujući zaista predanosti zdravstvenih djelatnika. Trudi se, sa svih strana se trudimo da se zdravstveni sustav održi, ali ne počne li se zaista shvaćati ovo ozbiljno, jer još uvijek jako puno teoretičara, zavjere, negatora koje očito niti kazne koje bi trebale biti spremne, noći klubovi, pa vidite da se počelo razmišljati i o potencijalnom policijskom satu. Nadamo se da ćemo izbjeći onu najgoru opciju lockdown i upravo zato apeliram još jedan puta, počnimo, kažem, zadnji trenutak je, ako ga nismo već prošli. Iako ove brojke još uvijek nemaju eksponencijalan rast, nismo daleko od toga, a ukoliko se građani ne počnu pridržavati epidemioloških mjera, teško da će to zdravstveni sustav podnijeti. Epidemija koronavirusa u općini Krašić još uvijek je pod kontrolom. Takvi rezultati se postižu provođenjem svih mjera zaštite od epidemije, dok općinski stožer civilne zaštite istodobno provodi nadzor nad primjenom tih mjera. Protekli tjedan broj novozaraženih koronavirusom, pa i početkom ovog, dostiže i na području Zagrebačke županije zabrinjavajuće razmjere, što s posebnom pozornošću prate u općini Krašić, gdje je stanje još uvijek pod kontrolom. Takvom umirujućem i zadovoljavajućem stanju pridonosi i poštivanje mjera zaštite od epidemije. Na području općine Krašić je, što uvijek na neki način mogu kazati, stanje dobro, odnosno pod kontrolom. Imamo jednog zaraženog koronavirusom i 10 osoba u samoizolaciji, tako da evo, nadamo se da će tako ostati i nadalje, da će normalno se odvijati nastava u školi. Još je isto tako sve zadovoljavajuće u vrtiću, u javnim institucijama, sve se uistinu normalno odvija, život funkcionira, naravno malo otežano, usporeno zbog svih ovih mjera, ali evo, mi pozivamo i nastojimo iz dana u dan ljude
i obrtnike i poduzetnike, trgovce, ugostitelje informirati i pozvati da budemo savjesni, odgovorni, jer evo stvarno da bi situacija bila što povoljnija što se tiče same zaraze i razvoja širenja koronavirusa, ovisi o svakom pojedincu. Stožer civilne zaštite općine Krašić organizirao je nadzor provođenja mjera zaštite od koronavirusa i u ugostiteljstvu, trgovačkoj mreži, na obiteljskim okupljanjima i slično. Imamo što se tiče ugostitelja i ovih stvari koje ste kazali, u slučaju da organizator ima više od 50 ljudi, mora se po novome imenovati korona redar, voditi naravno evidencije i sve druge one preporuke. Mi vodimo evidencije vezano uz sahrane, uz crkve, znači svakodnevno smo u kontaktu sa našim župnicima, upraviteljima župa na području općine, ugostitelje smo informirali, oni su odgovorni za poštivanje u ugostiteljskom objektu ovih mjera. Mi koliko možemo najmanje jedan put na dan malo obilazimo teren, gledamo i kontroliramo uz pomoć operativnih snaga civilne zaštite, tu su i naši vatrogasci uvijek na raspolaganju, tako da evo, uistinu se trudimo, a ja još jedan put apeliram i pozivam i na pridržavanje mjera i na odgovornost, savjesnost. Zadovoljavajuća je i situacija u 4 krašička doma za starije i nemoćne, gdje od početka epidemije do danas nije bilo proboja koronavirusa. Imamo 4 staračka doma, u svima je situacija zadovoljavajuća, odnosno nema zaraze, strogo se primjenjuju sve i poštuju ove mjere koje smo evo dobili. I tako da evo, ja se nadam da će tako ostati dalje, jer u staračkim domovima je veliki problem ako se dogodi proboj koronavirusa, jer se radi o starim bolesnim ljudima, tako da evo, nadam se i vjerujem da ćemo ostati u tom dijelu isto evo, pod kontrolom, odnosno da će ostati zdravi što se tiče koronavirusa. O starijim osobama u općini Krašić skrb se vodi i kroz program Zaželi koji se financira iz Europskog socijalnog fonda. U novom natječaju nastojat će se njime obuhvatiti stariji i nemoćni koji do sada nisu bili u tom programu. HNS-ov zastupnik u Zagrebačkoj gradskoj skupštini Tomislav Stojak upozorio je da Zagreb nije u mogućnosti financirati svoje obveze i da mu prijeti financijska katastrofa. Gradonačelnika Milana Bandića prozvao zbog politike rasipanja i naglasio kako grad Zagreb nema 20% sredstava koje treba osigurati za obnovu nakon potresa. HNS-ov gradski zastupnik Tomislav Stojak održao je konferenciju za medije. Tom je prilikom istaknuo kako gradska uprava i holding šalju na sjednicu skupštine sporazume o međusobnom reguliranju financijskih obaveza koje iznose više od 370 milijuna kuna. Prethodno je podsjetio na više od milijardu kuna minusa u lanjskom gradskom proračunu. I ovo je samo posljedica, nažalost, jedne neodgovorne rasipničke politike koja uopće ne brine o budućnosti Zagreba, nego isključivo i samo se veže za interese gradonačelnika Bandića. Ako se tako nastavi, možemo s punim pravom, ja s punim pravom postavljam pitanje, da li će grad Zagreb uopće biti u stanju servisirati svoje obaveze, onaj hladni pogon da može uopće isplaćivati plaću djelatnicima i plaćati materijalne troškove. Da li će se ovakvom politikom to zbilja dovesti u pitanje da se ništa drugo neće moći isfinancirati, kamoli kakvi razvojni projekti, o njima ne možemo niti razmišljati. Osim financijske rupe u proračunu za 2019. godinu, koja iznosi 1.300.000.000 kuna, Stojak upozorava i na 4 milijarde kuna kreditnog zaduženja Zagreba i Zagrebačkog holdinga. No to, dodaje, nije sve. Ovdje ističem ponovno, kao što govorim posljednjih mjeseci, a to sam govorio dok se zakon donaša u Hrvatskom saboru, grad Zagreb nema novaca za obnovu grada, nema onih 20% koje treba osigurati za obnovu kuća i stanova sugrađana i obnovu svih javnih institucija, nema tih 20% koji su određeni zakonom. To se već sada s punom odgovornošću može reći i ja tražim odgovor od gradonačelnika gdje će on naći novce za obnovu grada. Ili on smatra da kao gradonačelnik na čelu grada on ne treba financirati obnovu svoga grada, grada kojem je na čelu. Stojak se osvrnuo i na činjenicu kako je gradonačelnik Milan Bandić prihvatio sve zahtjeve zagrebačkih ugostitelja. Mišljenja sam i danas da našim ugostiteljima, ali apsolutno svim poduzetnicima i obrtnicima ovoga grada treba pomoći da bi uopće mogli preživjeti ovu suludu i situaciju u kojoj živimo. Dakle, živimo u vremenima koja nitko od nas nije mogao uopće niti zamišljati prije nekoliko mjeseci i normalno je da se njima može pomoći. No,
To nisu veliki novci da bi spasili grad Zagreb, da bi se oni naplatili, ali ovo sada, o čemu govorim, i što sada dolazi na ovu sjednicu Skupštine, gdje grad Zagreb ne može servisirati svoje financijske obaveze, to ne ovisi o ugostiteljima. To ovisi o tome što je gradonačelnik radio, odnosno nije radio zadnjih 10 godina. Spomenut ću vam samo jednu brojku. 1.200.000.000 kuna nenaplaćenih potraživanja koje je grad Zagreb trebao naplatiti od poslovnih subjekata i građana u zadnjih 10 godina, to nije napravio. Da se vodila odgovorna politika posljednjih 10 godina, onda danas se ne bi našli u situaciji u kojoj jesmo da imamo milijarde proračunskih rupa, bez obzira na potres i bez obzira na pandemiju virusa. Stojak poručuje kako ovakav način upravljanja novcem ne smije postojati u budućnosti, te da se stvari moraju hitno mijenjati. Unatoč problemima koje je uzrokovao koronavirus, u općini Veliki Grđevac nisu stali s realizacijom započetih projekata. Određen je tako čitav niz projekata više milijunske vrijednosti, a neke od njih s realizacijom će započeti ovih dana. Većina ovogodišnjih projekata je ili završena ili u završnoj fazi. Zadovoljno poručuje načelnik općine Veliki Grđevac Tomislav Pavlečić. Kako i ne bi bio zadovoljan, kada unatoč korona krizi projekti predviđeni za ovu godinu nisu ostali u ladici i čekali neka bolja vremena, već se punom parom krenulo u njihovu realizaciju. Jedan koji je završen je poslovna zgrada u komunalnom poduzeću za potrebe poduzeća. Znači, radi se o nekoj radionici, prostoru, skladištu, nadstrešnici, garažama itd. Tu smo neka sredstva dobili od Ministarstva regionalnog razvoja i Ministarstva graditeljstva, tako da bili smo i ograničeni čak nekim vremenom da to odradimo, da bi to ostvarili, i to je gotovo, čekamo tehnički pregled. Tu je i projekt izgradnje prometnice u poslovnoj zoni Sajmište, dodao je Pavlečić. Kroz možda mjesec dana će to biti isto završeno, tako da za ovu godinu će to biti to. Isto je tako početo objekat na tu uz nogometno igralište za sport i rekreaciju. Radi se o jednom multifunkcionalnom objektu gdje su smještene svlačionice, prostorije za igrače, za sudce, tribine za gledaoce i jedna velika dvorana od recimo 100 kvadrata koja će se koristiti za sportske udruge, klubove, za razno razne njihove potrebe. Radilo se ove godine i na uređenju komunalne infrastrukture. Vodovod smo zapravo završili na području cijele općine, u svakom naselju je provedena vodovodna mreža, a kanalizacija, imamo projekt i kanalizacije i pročistača, tako da govorim za Veliki Grđevac, za tu uži centar, pa onda ćemo vidjeti kako će biti situacija za širenje. Dodao je Pavlečić i kako je ove godine izbušen novi zdenac na Velikogrđevačkom vodocrpilištu, iz kojeg se inače vodom snabdijevaju općine Veliki Grđevac i Velika Pisanica. Sisački metalurški fakultet i ove će se godine pridružiti projektu Skok u znanost. Naime, u listopadu i studenom dječji odjel Sisačke knjižnice već 8. godinu za redom organizira taj projekt, a tema ovogodišnjeg je energija. Temom energija, temom kojoj je ove godine posvećen projekt Skok u znanost, ne samo djelatnici dječjeg odjela Sisačke knjižnice, već i znanstvenici sa Meteorološkog fakulteta u Sisku žele dati prikaz različitih oblika energije koja se u prirodi, tehnici i industriji pojavljuje u različitim oblicima. Naslov samo Skoka u znanost je E, odnosno odnosi se na energiju. I na taj način želimo biti našim najmlađima, ajmo reći predškolskom, školskom i srednjoškolskom učenicima reći nešto malo više o tim izvorima energije, ograničenost naših resursa u biti i onečišćenju koje je to korištenje energije u stvari dovodi, jel? I dati nekakav naglasak na te obnovljivi izvore energije, znači koji se danas sve više i više koriste, u biti sve u cijelu onom priču ide održivi razvoj, odnosno održivi sinergija sa prirodom. Kroz edukaciju i kreativnu zadaću djeca će kroz različite sadržaje stjecati nova znanja,
ali i samo obrazovati se putem samostalnih istraživanja. Što su mlađi, to više imaju interese u biti u znanost. Često puta naše kolege, evo to iz osobnog iskustva govorim, kad dođemo tamo, kad pričamo s njima, tim mlađima, pogotovo recimo osnovna škola do 5. razreda, jako puno pitanja. Mi sebi pripremimo recimo za nekih pola sata predavanja, međutim to se uvijek odužuje onako na sat, sat i pol, jer svako malo imaju neko pitanje, ono, apstraktni su malo u tim pitanjima nekada, ali ono, dosta su zainteresirani i ono, kroz ta pitanja želi još više nešto naučiti. Neki od ciljeva projekta su popularizirati znanost i znanstvena dostignuća, potaknuti kod djece interes za znanost, ali i potaknuti djecu na odabir znanosti kao životnog poziva. U ovogodišnjem skoku u znanost sudjelovat će 5 stručnjaka s Meteorološkog fakulteta. I kao i prethodnih godina, i ove godine sam se odlučila na sudjelovanje na skoku u znanost. Konkretno uz mene sudjeluju još i kolegica Barbara Tubić-Bulat, kolege Franjo Kozina i Igor Ječinović. I prijavili smo se pod temom Sjaj u tami. Evo, konkretno ćemo se predstaviti osnovnoškolskom uzrastu i nadam se da će tema biti zanimljiva. Predstavili bi općenito proizvodnju metala i konkretno što metal predstavlja i konačnici onaj krajnji proizvod. Program Skok u znanost održavat će se tijekom listopada i studenoga, a zbog epidemiološke situacije predavanja, radionice i prezentacije bit će online. Od 20. do 24. listopada na području grada Popovače i općine Velika Ludina održavaju se 9. dani meda. Prigoda je to da se građanima predstave brojni lokalni pčelari i medari, ali i da se od struke doznaju trenutni trendovi u pčelarstvu i bavljenju pčelama. U organizaciji Udruge pčelara Lipa iz Popovače i tamošnje turističke zajednice i ove godine održana višednevna manifestacija Dani meda u Popovači. Ona se prvotno trebala održati početkom listopada, no zbog pandemije COVID-a i pogoršanja epidemiološke situacije u Popovači, tada je odgođena. Ova godina medna baš i nije bila povoljna za pčelare, jer eto, meda nije, nema ga onoliko koliko smo ga mi priželjkivali, ali nešto smo ga dobili. Eto, i zato smo evo i sad nastavili sa tom manifestacijom. U sklopu manifestacije članovi Udruge pčelara građanima Popovača ali i Velike Ludine na štandovima su prezentirali proizvode od meda. No nažalost od nekih se aktivnosti u sklopu manifestacije moralo odustati. Trebali smo imati i ove godine predavanja u osnovnim školama na području grada Popovače i općine Velika Ludina, ali eto, zbog te situacije sa tim COVID-19 morali smo, znači, prekinuti to. Stručni dio manifestacije na rasporedu je u subotu 24. listopada. Imaćemo predavanje jedno u Domu kulture u kinosali u subotu u 15 sati na temu rezime pčelarska godina 2020. i informacije od našeg člana upravnog odbora u HPS-u Dražena Koceta o stanju u pčelarstvu što vodi Hrvatski pčelarski savez. Dane meda i pčelare ovog kraja podupire i grad Popovača, ali i Sisačko-moslavačka županija. Grad Popovača izdvaja 10 kuna po košnici kako bi prije svega pomogao povećanju broja košnica, a isto tako omogućio da ta grana poljoprivrede opstane. Da je pčelarstvo i bavljenje proizvodnjom meda značajno za područje Sisačko-moslavačke županije govori i činjenica da smo ove godine po prvi puta krenuli sa subvencijama, direktnim subvencijama proizvođačima sa 10 kuna po jednoj košnici zajedno u suradnji sa savezom i sa svim udrugama koje djeluju na području Sisačko-moslavačke županije. Iz Udruge pčelara poručili su kako ovakvim manifestacijama nastoje skrenuti pažnju građanima na važnost korištenja meda i njegovih proizvoda, pogotovo u današnje vrijeme, kada su domaći i kvalitetni proizvodi izuzetno traženi. Nišu se radionice u sklopu projekta Izvor znanja kojeg u općini Pisarovina provodi Udruga Sveti Martin. Jedna od najposjećenijih i najpopularnijih je radionica tamburaške glazbe. Kao što su sricali prva slova kada su počeli s učenjem abecede, sada sriču uče čitati notno pismo kako bi mogli svirati tamburicu.
Na taj će način učenici Pisarovinske osnovne škole Vladimira Nazora u sklopu projekta Izvor znanja, kojega provodi udruga Sveti Martin, financiranog iz Europskog socijalnog fonda s više od 2 milijuna kuna, naučiti svirati ove popularne žičane instrumente. Istodobno će Pokupska dolina biti bogatija za 35 malih mladih tamburaša, čime je osigurana i budućnost tamburaške glazbe Pisarovinskog kraja. Djeca su strahovito muzikalna. Ne samo u našem kraju, nego općenito gdje god sam ovoga radio, djeca imaju tu svoju bazičnu muzikalnost i oni vrlo brzo pokopčaju glazbu kao takvu. Onda kasnije mi dolazimo do nekakvih termina, terminologije, same teorije glazbe kada oni malo porastu i ovoga shvate o čemu se radi, ali ovako na prvu njima to jako brzo sjeda u uho i oni mogu kvalitetno muzicirati već od rane školske dobe. I ovi mali tamburaši nakon završetka svih radionica, kada nauče svirati, postaće čuvari tradicionalne kulturne baštine tamburaške glazbe. Baš će projekt Izvor znanja to omogućiti. Odlučio sam da dođem. Tata mi je predložio da idem. Meni se sve sviđa i sve je dinamično i sve je lijepo. A šta misliš, jel ćeš uspjeti savladati to? Mislim da hoću, da. Pa sad ništa mi nije to baš toliko teško. Mislim, nauči se, ne znam, odlučio sam se za bisernicu iz razloga što mi se sviđa taj visoki zvuk. Nauči se svirati kao i oni veliki što sviraju za zabave. Kroz radionicu projekta Izvor znanja osigurana je i budućnost tamburaške glazbe u kulturno-umjetničkim društvima općine Pisarovine. Provođenje projekta Izvor znanja trenutno teče odlično. Na radionici koja se upravo održava iza ovih vrata škole sviranja imamo 35 polaznika. To su sve djeca koja su se opredijelila za sviranje ili prima ili braća i uredno dolaze i ovdje sviraju, uče, druže se. Sredstvima kojima se financira projekt Izvor znanja kupljene su i tambure koje polaznici nose doma kako bi mogli uvježbati i dotjerivati gradivo koje su obradili na radionici. Slijedi pregled kratkih vijesti. U Sisačko-moslavačkoj županiji na današnji dan je 57 novoboljelih osoba od zarazne bolesti COVID-19. Riječ je o 27 osoba s područja grada Siska, 17 osoba s područja Petrinje, 5 osoba s područja Popovače, 3 osobe s područja općine Sunja, te 2 osobe s područja Kutine. Po jedna je osoba s područja Gline, Hrvatske Kostajnice te općine Dvor. Iz županijskog stožera civilne zaštite apeliraju na žitelje županije neka se pridržavaju mjera i preporuka nacionalnog i županijskog stožera. U posljednja 24 sata na području Bjelovarsko-bilogorske županije potvrđen je 31 novi slučaj zaraze koronavirusom, a među novozaraženim osobama 8 je zdravstvenih djelatnika Opće bolnice Bjelovar. Na području Bjelovarsko-bilogorske županije tako je trenutno zaraženo 129 osoba, a u samoizolaciji se nalazi 979 osoba. Općina Velika Ludina objavila je natječaj za sufinanciranje smještaja učeničke domove učenicima srednjih škola. Pravo prijave na natječaj imaju svi redoviti učenici srednjih škola, državljani Republike Hrvatske sa stalnim prebivalištem na području općine. Za školsku godinu 2020-2021 sufinancirat će se 20 smještaja učenika u visini 25% od pune cijene smještaja. Prijavni obrazac te popis dokumentacije koju je potrebno priložiti moguće je preuzeti na mrežnoj stranici općine kao i fizički u prostoru općine. Prijave treba dostaviti do 29. listopada. U sklopu priprema za izradu proračuna grada Novske za sljedeću godinu, Novska je svojim građanima ponudila anketu u kojoj mogu glasati za ponuđene projekte koji bi se u gradu trebali realizirati sljedeće godine. Kako je istaknuo gradonačelnik Marin Piletić, građanima je u anketi ponuđeno 18 projekata, od kupnje zgrade INE za učenički dom, rekonstrukcije određenih cesta i objekata na području grada, gradnja mrtvačnice u Brestači, gradnja nogostupa u Bročicama, razne potpore za poduzetnike i slični projekti. Građani Novske spomenutu anketu mogu popuniti do 24. listopada.
Grubišno-Poljsko gradsko vijeće izmijenilo je odluku o komunalnim djelatnostima na području grada vezano uz djelatnosti koje obavlja tamošnji komunalac. Izmjenama je tako dodano i održavanje javne rasvjete, poručuju iz grada Grubišnog polja. Održavanje rasvjete bit će jedna od 15 djelatnosti koje komunalac obavlja za grad, poput održavanja nerazvrstanih cesta, javnih zelenih površina, groblja i čistoće javnih površina. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.